Pozdrav svima, evo ga, nakon dugo epizoda ponovno slušalici na ovoj moje prekrasno čelovoj glavi. E, dobrodošli u još jedan lud podcast. Prije nego što krenemo sa, sa emisijom, samo hoću vam reći da e, u trenutku snimanja ove epizode 78% vas e, i dalje niste pretplaćeni na YouTube kanal, a za onaj ostatak koji je pretplaćen na YouTube kanal, ovom prilikom vam se želim zahvaliti, e, zahvaliti na podršci. E, broj pratitelja je metrika koja je bitna kod pregovora sa novim gostima, potencijalnim sponzorima i drugim suradnicima Lut Brenda. Pa tako, hvala ti. U ovoj epizodi Lut razgovarat razgovaraću sa Filipom Filkovićem, zvanim Filac, istaknutim redateljem i umjetnikom. Neke tema o kojima ćemo govoriti su kreativnost, storytelling, umjetna inteligencija, problem solving, pa i neke možda nama poznatije teme a ovdje u Lut podcastu kao meditacija, kao introspekcija, rad na sebi, takve neke teme. Pa bog, Filipe, kako si? Bog, bok. E, super sam, hvala na pitanju. Prišao sam na podcast jer sam mislio kao ono, e, na ovo jedini podcast koji nema ovog slušalice i onda dođe mi i, vali uvalite mi slušalice. Šalim <laughs> se. Da. A, u trenutku dok smo se dogovarali za snimanje, a, ti i Slavko Sobin ste mi to napravili. Ja sam se sa Slavkom mjesecima dogovarao za, za, snimanje i onda mi onako nakon tri mjeseca dopisivanja kaže, a tko je to? <laughs> tako, tako, si mi foru i ti uvalio, tako da hvala ti na, na toj opuštenosti i spontanosti. Evo, sviđa mi se to. E, ja bih krenio sa početkom, ono, tamo. E, čak i kroz neke članke u intervjue koje se radio na nekim portalima se moglo već to malo provući te tematike tvoje o odrastanju i nekim temama iz, iz tih mladih dana pa ajde da, da pokušamo malo krenuti od tamo jel bi mogao reći meni i gledateljima nešto o svom odrastanju o svojoj možda obitelji o tim obiteljskoj dinamici o školskim danima zapravo sve ovo što je prethodilo ovoj tvoje današnjoj profesionalnoj karijeri i ulozi u kojoj si sada? Pa, u principu odrastanje je trenutno kad sad ovoga, radim neku refleksiju na odrastanje, bilo je svako jako. Imao sam jedan dio lijepo djetinstvo, drugi dio je bilo katastrofa djetinjstvo Baš ono jedno jako, jako ovoga, čudno zapravo iskustvo, korati ti neko onak izmakne samo tepih ispod tebe padneš na dupe kao ono klinjac od kako sam tad imao neki devet godina i da se kompletna onako obitelj slika to toj onako obitelji samo raspala tako dakle, da i dalje je to bilo za mene lijepo djetinstvo jer sam imao neko ok društvo živio sam u nekom ok kvartu koji je van Zagreba ali zapravo ta neka ajmo reći, drama obiteljska me je obilježila i iskreno ne bi mijenjao danas e, ništa što se dešavalo, ali zapravo, ono, mislim, između roditelja stvari nisu funkcionirale i naprosto je ovoga, jako puno toga smo, brat, i eten, on morali gledat i bili smo primorani biti dio toga. I to ti ono, našpika bolje da su se starci rastali tada, a nisu se rastali tada, nego se ta, ajmo reći, neka zeznuta dinamika jel, obiteljska samo nastavila i to je tako da trenutno gledajući na ovoga djetinjstvo prva stvar koja mi prođe kroz glavu je to. Ali ovoga znaš ono, po pitanju nekih ostalih stvari u 90 u Hrvatskoj to je bila ono totalno neko čudo od svega što se dešavalo. Znaš ono, je bio je rat, imali smo te podrume, imali smo te nek uzbune, pa onda u jednom trenu nema ništa, nemaš čips, nemaš žvake, nema ništa za kupit, nema kole, pa onda blagano ima svega, ne? pa onda dođu i filmovi, pa se... Ja sam zapravo u tom djetnjstvu zapravo shvatio da kroz te filmove koje sam gledao, kroz knjige koje sam čitao, kroz glazbu koju sam slušao, to je bio neki moj escape od dealing with your parents uh, problema. Tako da zapravo i dan danas evo zato kažem da je super da i ne bi se vratio i promijenio ništa, jer me to izgradilo zapravo danas u ono osobu koja ko, koja sam danas. Hmm. A, zapravo u tom u toj ranijoj fazi života si se susreo i sa problemom mucanja. A, koje sam vidio da si javno podijelio više puta a, kako si se osjećao u, kao dijete a, sa tim problemom a, i kako si se zapravo kako si našao načina da se nosiš s tim i danas kad te slušam vidim da si izuzetno staložen evo prva, prva opaska koju sam si zapisao je zen <laughs> a, i ne vidim ni tragova zapravo u tom problemu iz djetinstva? Pa, nešto, šta, trenutno kad pričam sa frendovima od, iz tog perioda, oni mi svi kažu, čekaj, ti si mucao, kao što, uopće se ne mogu ni oni sjetiti toga. Jer je bilo kao toliko davno, ali da, bilo je ono, ovoga, počeli smo, doslovno ono, i brat i ja smo počeli mucati isto vremena. Jer je ovoga, prošli smo, kažem, tu traumu zajedno, ono, gdje smo vidjeli to neko nasilje u, obitelji našoj i naprosto i on i ja smo samo u jednom trenu ono flipnuli. E, i ovoga tako da nekako kad e, mucaš i kad si klinac onda si na meti drugih e, klinaca u školi koji u tome vide neku slabost i misle da si ono naš, ne znam Druga e, da, drugačiji si, ali zapravo si nekako ono, znaš, vidiš sve iako ne komuniciraš, jer ti je bed sad komunicirati, jer te oni zezaju, zadrkivaju pod odmorom ili što god. A zapravo najveći problem tog mucanja meni barem nije bilo to da, jer no, tipa što me neko zezao, jer smo se onda tukli i moj respons na to što me neko zezao, zadrkivao je bilo da, da sam bio agresivan i onda sam zapravo ispadao u školi imao sam ne znam bio sam slan kod pedagogice ne, u smislu kao ono da radim sranja a zapravo znači ono samo sam reaction to the action jel? imao ali veći problem ti je meni barem bilo kod mucanja kad sam bio klinac, dođiš na ploču i sad pred cijelim razredom te netko nešto pita ono, što god ne znam ok, iz povijesti, iz bilo čega, moraš nešto pričat i ti zablokiraš, ispara da ne znaš, a zapravo sam znao, ali sam znao da krenem pričat, da ću krenut mucat. I onda uđeš u taj jedan, na ono, kao pred pločom ne zna, dobi dva, a na testu dobi pet. Kak je to? I onda, znači ono, si optužen da test prepisuješ, a ovo kao tako dakle, uglavnom te neke, znači stvari sam proživljavao koje ne možete ti sad objasniti profesoru, ti si klinac, ne možeš ti njemu sad objasniti, ok, znači, nek su stoga je ovo, to se desilo zato, ja ne mogu pred drugima, da li mogu solo doći odgovarati, ili nešto, Što, evo, sad kad razmišljam, bi bilo super da sam se sjetio toga tada, što, što se ovog nisam sjetio, nego ti si naprosto, kad si klinac, ti si u modu preživljavanja od danas do sutra i onda tak ideš zapravo kroz život. Sve od jednog trena kad znaš, ono, skužiš da više ok, ne možeš tako, nego sad moraš, ići, moraš nastaviti nekako dalje. Želiš ostvarivati svoje snove, koje nisam dobio nikakvu podršku za te svoje snove kad sam bio klinac od strane roditelja, ali više iz nekog pragmatičnog smisla, ono kao, Um, ne znam, ja sam uvijek pričao da želim biti redatelj i da želim raditi filmove, a njihov odgovor bi bio, kamon come on, kao, znaš da redatelji ne dolaze iz ovakvih obitelji, kao, ili, come on, kao ono, mucaš, ne, kad je pričaš nekim od e, drugog frendova i tak, ne, pa bi onda to bilo zapravo dosta ono, kao neki downer, znaš, ono, malo te samo to spušta, ali još više ti daje force da, kažeš, e, da pokažeš svima ono srednjaka i nastaviš dalje zapravo i zapravo se ostvaruješ u tom nekom smislu. Tako to je bio moj put. Ja sam samo uh, i kada se nisam još bavio s tim, kada to još nisam radio, sam čitao užasno puno ovoga literature, gledao užasno puno filmova, učio iz najboljih stvari, najloših stvari i nekako gradio sebe kroz to za jednog dana kad dođe vrijeme, onda ću zajahati taj val. A kako, kako, si riješio taj problem sa mucanjem uopće? A, znaš šta, oproštio sam roditeljima. U naj, da ti najjednostavnije, onako, objasnim zapravo. I to je znači, nešto što, recimo danas kad upoznam nekog ko muca, a, svaki ima neku svoju priču. A, kako je počeo mucati, zašto se to dešava. Uh, kakav je ne znam, odnos sa roditeljima najčešće je to nekakav odnos sa roditeljima ili neka trauma koju si doživio Ko klinac i sad tvoj, tvoj nekako um, dealing with that neki način na koji ti to uh, protumačiš sebi u glavi jer si isprogramiran na jedan način i onda to nešto što se desilo te krenulo samo programirati u jednu alternaciju tebe i ti zapravo trebaš shvatiti spojit se nazad na taj svoj pravi put, a ljudi često to ne nađu, taj switchback, uh -huh. nego samo nastave dalje i pa mislim to ti koji ono ljudi koji su ljeni uh, počistiti sve i usisati stan, nego samo po tepih stave prljaštinu, pa, pa bude bude mama ili bude sestra ili bude neko drugi će to pokupiti ili ću ja kad će ću, kad ću mi se dati sagod pa ću onda. Zapravo ta ta uh, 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 razmišljati ono koji je higijenski uh, o sebi. Kako si rekao, razmišljati? Uh, o Aha, o, o uh, higijeni. Aha, Odnosa o higijeni sebe, znači da očistiš nekakvu tu prljaštinu u sebi, da očistiš ono sve što te muči, to je treba biti na prvom mjestu. Mi to kao ljudi često zabravimo. Jer mislimo da je ono kao ma dobro budem prespavao pa će me sutra presadati ono, boli glava ili ne znam, ono, boli me leđa pa nešto ono, adaro, bude to, on proći, pa će se sad ono, kljukat sa tabletama, kužiš, pa će proći samo kod kod sebe. Ne, trebaš se, trajaš se doslovno zapitati, ok, zakaj se to I onda se vratiti na to i samo, ok, raditi na tome. I to je možda, ne znam, za nekog meditacija, možda je za nekog suočavanje sa nekim prostorom, sa nekom, neko se boji pauka, neko je pao ko klinac u more, pa ima tu traumu, možda mora opet past u more, pa da vidimo kad će se desiti. Jel? Znači, svako to mora za sebe za, ovog, zapravo skužit, ali za, je, ono, dosta mi je ono, ovog, fascinantno, dosta ljudi sam upoznao koji ovog, mucaju, i onda ti krene priča. Znači, ono, ja dam neko svoje iskustvo, pa oni meni ne, daju neko svoje iskustvo, i onda ti ovog, dosta često taj poneki moj savjet koji dam, jer ne želim sad zadirati ti moraš sam skužit kad ti treba pomoć. Ne može tebi neko reći, ej, tebi se treba pomoć. Mm. Ti moraš sad, you need help. Um, to zapravo, ko da guraš nekog na bungee jumping, a on nije za to spreman. Ne? Neko se sav, sav ono zgrčio, pa kad ga potegne, onda ovoga, mora ići kasnije na, na ovog, ne znam, onako reći, kiropraktiku i tako. Ti moraš znat da to želiš i onda tek si opušten and it happens. E, tako Par iskustava tih ljudi koji su mucali ili mucaju, koji su mi pričali što im se dešava u životu, dao bi im samo neki mali hint u kojem smjeru da pokušaju. E, I evo dobio sam nekoliko pozadinskih e, feedbackova da ajmo reći da je uspjelo ili da su radili na tome i uspjeli su napraviti neki taj ovog veliki task, e, zahvaljujući tome što su actually da, malo su pogledali u sebe. Hm. Da li, si, da li si radio sa nekim tko ti je bio podrška recimo s nekom prof, profesionalcem ili si to jednostavno već u mlađoj dobi ne znam u ili ili u 20 tim godinama samostalno rješavao taj problem mislim ne bi ne bi se sad predugo zadržavao na ovoj tematici ali mm me zanima kakav ti je bio ono modus operandi kako si došao mm, do toga neki ti idu na govorne vježbe ja nisam išao nikad na govorne vježbe neki ti mm -hmm. idu na te govorne vježbe gdje ti zapravo sebe na neki način denfaš kuliraš u situacijama i e, ili nađeš neke zamjenske riječi pa nešto pričaš zamjenski. Uglavnom, to nije dugoročno ovoga solucija zato što to je nešto što ti možeš sad u ovom trenu napraviti privremeno ali nešto dugoročno, ti actually moraš baš pogledati u sebe i naravno to ne možeš sam. E, za mene to bio ono jedan ovoga, on majstor ovoga s kojim sam radio, koji me naučio kako zapravo meditirati i kako kroz tu meditaciju pomoć sebi i ne znam, eventualno pomoć drugima, ali prvenstveno zapravo jesam išao tu da pomognem sebi. Uh -huh. To nek je neki bio tvoj mister Miyagi. Tako yeah. nešto. A, kako to izgleda danas u, u tvom životu? Da li, da li imaš nekakve uh, one, standardne rutine koje se možda nastavljaju na, na, na ovu meditaciju? Da li danas meditaciju prakticiraš i imaš još nekakvih alata recimo u svom arsenalu koji koristiš? Pa, mislim sad, neko vrijeme nisam meditirao i onda taman skužiš kao neke stvari kao, znači, ono, skužiš samo da nešto ne štima. Malo si, ono, tipa, disbalansiran. E, neke stvari te krenu malo nervirat, neke stvari te krenu, ono, živcirat e, na poslu ili nešto, znaš ono, vidiš nešto, pa ti je nešto kao samo onak, dobivaš neku potrebu da reagiraš, a nije na tebi da reagiraš. I onda zapravo, ono, ovoga, shvatim, aha, okay, to je zato što nisam meditirao mjesec dana pa sam se spustio na tu razinu niskih ono, frekvencija gdje ti si dopustiš da ono, zapravo na neke stvari ne, ne zapravo uh, kako bi većina odreagirala. A to je, ne znam, trubic u autu umjesto da naš, ono, propustiš to i shvatiš ono, ok, dobro. Što je zapravo point montaže, uh, montaže uh, meditacije? Da ti kad ono, uh, si, ajmo reći, svjestan svega što se dešava oko tebe. Kad si svjestan da osoba preko puta tebe s kojom pričaš, ili si na telefonu, ili se mailaš, da i ona poželjava nešto. Recimo u produkciji je to dosta bitno. Znači, nije samo stvar biti nekakav bić i gurati nešto naprijed pod svaku cijenu, pa će nešto biti. Ne, trebaš zapravo uzeti u obzir da svi ti koji su uključeni u taj, u taj, neki proizvod, u to nešto što se producira trenutno, nešto proživljavaju u tom trenu drugo. Tako da trebaš naći najbolji način kako ćeš voditi taj cijeli tim i kako ćeš ih actually čut. Znači, ljudi se nekad se prave ko da te čuju, koda da te razumiju. Ljudi nekad pričaju u kujuš istim jezikom, a ne razumiju se. Pričaju onak iste stvari, ne razumiju se. Tako dakle, zapravo taj princip rada, ne samo da primjenjujem na sebi, naš ono kao na, na higijeni toj koju sam vam ono spomenuo, nego zapravo i u produkciji svojoj ovoga, nekako volim, i to fakat je tako, to smo onako svojili kao neku metodu rada, da imamo jako puno razmijevanja za druge, želimo čuti ljude, ne guramo kuđiš ono previše ništa svoje, ako ne moramo, nekad fakat nemaš izbora pa moraš, ali zapravo želimo da, da to sve na kraju kad napravimo proizvod, da to bude proizvod jedne zajednice. Što se kuži. Kuži se ta razlika kad je investirana energija tih ljudi e, a kuži se kad je ta energija ono, dana, to je, kad na kjelu kradena, jer je neko nekom držao gan pored lave da, da to radi mm. za tebe. Kad, kad govoriš zapravo da si kroz meditaciju da si dobio sposobnost bolje čuti drugu osobu da si dobio očito sposobnost bolje empatije i spomenio si sad da onda produkt recimo nekakvog projekta koji radi, radiš si, kojem si ti na čelu recimo je bolji proizvod iz razloga što ljudi koji su dio tima projekta Plus ljudi koji su recimo dulom zemlje kad, kad, kad si snimao kad ste to radili imali ste i aktere koji nisu dio tima jel tako mm -hmm. ali ako sam te dobro shvatio rekao si da kad imaš te sposobnosti recimo tu vještinu nekakvu um, koju, koju si gradio i koja, koja je izražena da imaš mogućnost stvoriti cijel, ono povezaniju uh, i, i, i sinergiju zapravo između svih uh, članova na tom projektu ne samo, ne samo unutar svo, svog mm -hmm. tima Mislim da, ne znam koliko je sad onako to van izašlo kad sam pričao uh, kako si to o, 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 o ovog shvatio, ali doslovno to se sam može samo svest na, na ono simple stvar. Just be human. Užiš. Jer ti kad nekom, recimo Dulm Zemlje je kompleksan projekt, ti, uh, ti dolaziš ljudima u njihov, uh, u njihov nekakav living space i ti provoriš tamo a, između 7-8 do 10 dana i mi s njima tamo nešto stvaramo i mi ne možemo tu doći ko šišmiš iz pakla naš ono koji tu sad nešto sad će ono ili da nam se ne da ili da nešto naš ono da šutamo kablove po e, setu i tako znači svaki detalj prisutnosti tvoje odnosno naše tamo kao tima e, je bitan i zato ja ne želim da nas vozi e, vozač koji hračka zato ne, vozi, ne o, volim da je tonac koji previše puši i ne znam šta priča gluposti koje ovoga nikako ne zanimaju. Sad baš karikiram, ono. Hmm. E, ili da su, ne znam, ono, snimatelji takvi i takvi ili da, naš, ono, da netko u timu pokazuje da zapravo tu ne želi biti. I koliko god to zvučalo kao, ono, bonton, kao, pa da, to je normalno, kao, pa kad nismo svi tak na setu, ne. Kao, naprosto, koliko god ono zvučalo kao, pa da, to tak treba biti, zapravo to tak nije. Psihološki gledano, nakon provedenog nekog perioda vremena na setu zajedno s ljudima, ti nakon, ti možeš držati svoj coolness dva, tri, četiri dana, peti dan ti već pucaš. Jer si na istoj lokaciji, s istim ljudima, može ti nije dobro, može ti hrana nije dobra, Znači sad pričamo negdje smo u Hrvatskoj, znači nismo doma, ne spavamo doma nego spavamo po hotelima, po nekim smještajima i tako dalje. I to ti je pravi test za kru. Tu ti kru zapravo pada. onda tu skužimo ko je dio nas, a ko nije dio nas. E, I to se dosta brzo iskristalizira. Tu zapravo skužiš ko zapravo dijeli tu neku našu filozofiju, a ko je ko naprosto nije za to. Možda i za neke druge stvari. Znači ono za nešto što je malo više jednokrat, ono kao kuš, jednokratno, par dana, dva, dva, dana snimanja pa to će izdržati. Ali ti kad, kažem, kad prođeš kroz taj prag ljudima, sad pa pričam za Dulum zemlje ili ove neke ideje uspona o serije koje se baš ono dulje snimaju, ti na tom pragu trebaš zapravo prva stvar ko vampiri, ono, ono, moraju te pozvati unutra da uđeš, i onda kad te puste jednom unutra, ti si zapravo tu, znaš, u njihovom nejakom domu. To trebaš ovog respektirati. Znači, ono, od pravila kako ćeš staviti čašu na stol, da li ćeš ono, staviti podložak e, ispod ovoga čaše vode ili ćeš ono, samo staviti na puno drvo ovoga čašu, to se sve gleda. A, i, a i to ja zapravo isto gledam jer sam, mislim, ne, ono, želim zvučati neka, kao nekakav ono turbo friksat koji kužiš ono pazi na te sve stvari pa će onda nekom to kasnije čitat Ne, nego naprosto. Ne ono, radi se o bontonu tima ljudi koji dolazi, koji radi nešto kvalitetno, a za to kvalitetno ima puno više faktora od samo snimiti to lijepo. Da, zapravo, bez obzira na to što je možda nemoguće kontrolirati svaki najmanji detalj, ali si svjesan da taj svaki najmanji detalj je bitan za, za finalni produkt hmm. onoga, onoga što radite. E, svoditi se da kažem kao najbitnija stvar koja koju je nikako zapravo ono da skužim kako to drugi ne kuže uh, ti kad si producent recimo neke reklame uh, što mi radimo sad dosta u produkciji moj uh, ovog more magnets jel uh, znači kako si rekao prosti more magnets more magnets da uh, mi imamo neko pravilo da svakoj osobi na setu m, znamo ime. Znači, tko, tko god dolazi, bio od cateringa, bio od ekipe iz e, Lighta, ne znam, Gripa, kogod, znači, mi koji smo gore na vrhu, ja želim znati tko dolazi na set. I tako da kad na setu ono, ga zovem i kažem njegovo ime, e, znam s kim pričam. Jel? I onda zapravo tu opet to je opet ta neka higijena kužiš odnosa, ne, ono, uh, kad se poznajemo, jer često puta će ti doći netko čije ime ti ne znaš, bit će neko novi, pa će se tamo poznat, vidjet kako radi, najčešće se ovoga ljudi super uklope i funkaju, ono, baš dobro, jel? Ali? ali nekad se desi da dođe ekipa koja naprosto iz nekog meni nepoznatog razloga se ne uklope. Možda su navikli previše na rad kod nekog drugog, i tamo su navikli da se neko cijelo vrijeme dere na njih, da cijelo vrijeme ih neko ono, sa čizmom stisne na glavu, što isto producira neke rezultate, ali to nije način na koji ja želim da mi produciramo ovog rezultate. Postoji limit do kojeg možeš tiskati limun, jer nakon tog više ne ide niš van. Kako si ovo dobro rekao. Nekako se mogu i povezati s tim. A... Mislim, fantastično mi je ovo što si rekao, koliko god zvučalo, jednostavno to je dosta teško i meni koji se trudim ovaj, primijeniti uh, u svakodnevnici uh, just be human, tako, tako si rekao. Uh, šta ti to točno osim ovih prekrasnih primjera koji si, koji si naveo, šta bi ti to još uh, moglo značiti. Mislim da zapravo, što, što, je, čov, što je mislim čovjek ono, kako to? definirati. Znači, da li mi živimo u nekoj zajednici, da li živimo u nekom društvu, ja ne je gledam ljude po tome znači e, ono, za kog navijaju, e, što slušaju, e, naravno da imam neke svoje preference oko toga, ali ti ne možeš nekom to gurati ono, e, i tvrditi da je tvoje jel, ispravno, jer to onak, isto može raditi i on i onda se tu u sukobu. E, tako da je zapravo to biti čovjek e, možeš se opet sve samo na ono najosnovnije. Dobar dan, hvala, doviđenja. Koliko ljudi dođe u dućan, ne kaže dobar dan, ne kaže hvala i ne kaže doviđenja. Znaš ono, a toko su sigurni u sebe, znaš ono, toko su kao ono, si bitni, a zapravo, znaš ono, te neke osnovne stvari koje možda teta u dućanu ili neko, sasvim deseti, njemu može uljepšati dan, ne? a koliko je teško to zapravo reći iz nekog ega ili ne znam čega. To je kao ona bahatost, dođeš svaki put u restoran i očekuješ ono da će biti jelo najbolje. Dođeš, svaki put dođeš ono, kao, naš, očekuješ, imaš nekako očekivanja. I onda dođeš jedan dan i onda te jelo razočara. I kaj onda? Kad onda? Češ, ćeš se vratit? Hoćeš pitati da li nešto ne štima? Hoćeš se žaliti? ovoga, komunikacija je bitna. O, jako ne, jer ta tvoj, taj tvoj komentar, taj put u restoranu možda može njima dobro doći da skuže, aha, ok, možda smo malo stavili previše papra. Ili možda ono kao, htjeli su te zavaljati, odnosno staviti neku drugu namirnicu, a naviko si na jednu, ne? pa onda kao, ono, do znanja da nešto ne štima, komunicirati, davat dobru kritiku, davat lošu kritiku, to je super. To je nek, vraća tebi, vraća ljudima kao ping pong. O, ovo, zapravo o čemu ti sad pričaš, kada razmišljam kroz prizmu vrhunskih sportaša, recimo prvaka u nečemu, to su ljudi koji često kažu da su zapravo samo se trudili usavršiti osnove. Jel? pa isto tako i s ovim dobar dan dobiženje i tako dalje čak i moja kćer ima dvije godine prije nego što legne spat tata ju čita mm. knjigicu koja se zove četiri čarobne riječi izvoli molim hvala i sad sam zaboravio četvrtu izvoli hvala molim sjetit ću se kasnije još ima jedna još ima jedna uglavnom to su osnove mm. a, i nažalost Uh, pretpostavljam zato što smo svi mi nekako ovaj, jako fokusirani na sebe i onda kada si puno u svom svijetu koji se vrti oko tvojih interesa, oko tvojih ciljeva i tako dalje, zaboraviš da postoji drugi ljudi. Mm. Uh, I vjerujem da ove kvalitete koje si ti sada spomenuo su baš upravo kvalitete koje nam najviše trebaju danas Mislim, Taj fokus je zapravo, što je, što je, što je fokus? Znači ono, možemo biti sebično fokusirani na sebe ili možemo biti fokusirani na... Oprosti je zadnja riječ. Oprosti, Fokus, znači možemo biti fokusirani na sebe, fokusirani na druge, mm -hmm. fokusirani na overall cilj. Jel? al znači, u tom fokusu zapravo ono što je najveći challenge je naći isto mišljenike. Recimo to je nama u, u produkciji ovoga jako, jako, jako teško naći. Znači ljude koji ne da briju kon mi nego, nego da naprosto da zapravo da dijele tu ono istu viziju jel? a vizija nije i nikad nije bila nama vizija e, zaradit reći kao ono e ja sad ovo radim samo zato da se ono, obogatim mi nismo ušli u ovaj posao zato da se obogatimo jel? jer e, onaj tko god uđe u bilo koji biznis sa idejom da se obogati je već radi mistake u, u, prvim koracima. Ali taj fokus je to što te gura napred. Znači, nađeš na nađeš ljude koje, s kojima možeš raditi, jer postoji ljudi s kojima ne možeš raditi. Isto kao što postoji ljudi s kojima ne možeš sjesti na pivu ili ti se naprosto ne sjeda s njima na pivu. E, Izošti taj fokus što je to točno za bilo koga, za tebe, za mene, za, znaš ono, za ovih petero ljudi još u ovoj sobi koji su s nama, ovoga, to je jako bitno. Često se sjetim one od hladnog piva, teško je full biti cool kad si tu. Ja imam osjećaj nekako da si ti to uspio. Pa mislim da je sad pravo vrijeme nakon pola sata našeg razgovora da možda kažeš ljudima s čime se točno danas sve baviš. Um, Znači, primarno sam redatelj ovoga i razvijam znači svoje projekte. E, dokumentarni onda ne znam, filmovi ili igrani. Trenutno razvijam jedan dokumentarni film igrani, odnosno dva, ali sam fokus je na jednom. Od, I za taj film čekamo zapravo financiranje od e, havca. E, jako se veselim zapravo radi taj film. E, Drugo producent sam, znači vlasnik firme ovoga More Magnet's uh eh, eh, koju imam sa partnericom ovoga u poslu, ovoga s kojim sam započeo raditi, znači, eh, taj biznis. Eh, Renata Lučić, ona isto ovoga redateljica. Ono po čemu smo mi možda specifični je to što smo redatelji jedan i drugi i plus imamo znači još ovoga produkciju svoju. Što, to nije nešto što je Često, možda zato i produkciju gledamo malo drugačije nego, nego producenti, nemam pojma. Um, uglavnom ovoga, osim toga imam puno još interesa, znači ono teško je sad ono sve ili interese, ovoga, reći ono čim se baviš, što radiš jer um, volim pisat, što zapravo znači da volim pisat projekte svoje, volim ovoga grafiku, volim se nekako nek izražavati još grafički, odnosno kroz fotografiju. E, I u vrijeme to je fokus ovaj, AI, to je Smith Journey, to jest on, DALI ili ovoga, e, ovoga Stable Diffusion, znači generiranje tih slika putem ai i videa. Ovoga. a osim toga zapravo volim, što je zapravo naj, o, najfascinantnije mi je ono što zapravo volim raditi u životu je promatrat. I u tom promatranju zapravo dolaziti do novih ideja, dolaziti do potrebe u sebi za nečim, znači za nekim dokumentarnim serijalom, za dokumentarnim filmom, za ne znam, igranim filmom ili za bilo čim što me još zanima kroz to, ajmo reći, promatranje. Mm. A, da li voliš promatrati više ljudi ili prirodu? E, neki sam između zapravo jer mislim kao no, priroda bez ljudi, ljudi bez prirode, ako promatiš samo prirodu mislim da puno toga e, propuštaš jer živiš među ljudima tako da primarno zapravo sklad ljudi i prirode je, nek, je za mene neki dobar miks. Uh, tu je nastala ideja zapravo za dulom zemlje znači, to je mislim, serija o ljudima koji žive od zemlje i što je krenulo zapravo s time što smo krenuli promatrat uh, one koji to rade dobro i oni koji to rade o, o, o drugačije e sad na sličan način možeš, mogu ti još reći pet ideja što neću za još pet serijala isto promatrajući tako do kojeg sam došao jer naprosto sam bio na pravom mjestu u pravo vrijeme i upalio antenu resiver da li, da li vjeruješ da ja sebe isto smatram promatračem E, onat, vjerujem nekako antropološki znaš, kao, znaš ono kao, meni je fascinantan čovjek naravno da mi je fascinantna ovaj, i sve oko nas ovaj sva priroda koja nas okružuje ali čovjek mi je fascinantan mm. i često ono zaboravim da sam ja čovjek koliko volim promatrač čovjek e, dosta mi je e, zanimljivo specifično recimo kad kaže neka osoba da je promatrač da u isto vrijeme može biti i vrlo produktivna osoba kao što si ti. Da li, da li to ide ruku pod ruku po tebi ili često ne ide? Mm, ovisi koliko si angažiran. Znači imaš promatrače, imam jednu frendicu koja je davno, davno prije to, to je bila ta u tom periodu ono luda priča koju sam čuo o njoj. O ovoga njoj. Ona je naprosto hodala je gradom i onda bi pratila ljude. Našla bi neku osobu, bakicu, djeda, nekog momka koji im se kao svidio ili neko i onda bi ga pratila kroz grad. Znači, pazi ovo sad, ono, na trgu nekog nađe, uđe u tramvaj, ide do kraja da vidi gdje će ići. I onda bi tamo bi pratila nekog dalje. Znači, to je, to je zapravo bila neka zanimacija. Tako da, al, al point priče je zapravo da nije s tim ništa napravila. Znači, ono, nije napravila neku zapisala neku observaciju, nije napravila neki rad od toga nije osmislila nije fotografirala pa da napravi nekakvu onak izložbu od, od te ideje i ta ideja mi je uvijek bila toko kao fascinantna ono gotovo nekako detektivski onako nek interesantna i onda sam uvijek osto razočaran što s tim nije ništa napravilo na, na kraju ili stokerski Stokerski, da naravno da stokerski. je ali opet ako to ne, no, pretvoriš u nekakav umjetnički rad ili u nekakvu znaš... Mm studiju o nečem, super ideja. Mm. Mislim da se takve osobe, francuzi, nazivaju flaneur, taj što voli promatrati ljude, recimo. su <laughs> so oni koji otvaraju kapute. Da. Koji su, kako, mislim da to <laughs> dalmatinci da, da. kažu o ovog čiribimbe. <laughs> čiribimbe. <laughs> Ajde da se malo vratimo, sad ću ja onako povezivati točke kak, kak kaže Steve Jobs, naš ja sad pokušavam to in, in, in real time, ono dok nije, ovaj, nisam kao general posle bitke, nego za vrijeme bitke. A, a, koji su, da se možeš sjetiti, opet da se malo vratim u te ranije, ranije doba, koje su bile tvoje rane inspiracije, nekakvi umjetnici, filmovi, knjige? Ili šta te možda motiviralo um, ili, i oblikovalo tebe kao umjetnika danas? Pa da, kao klinac sam na baso na neku uh, knjigu od uh, Hopera, jel, ovog slikara. I to mi je ostavilo užasno velik na utisak, to mi je baš bilo ono, ovoga, jako zanimljivo. Znači njegova artikulacija tog svjetla, na koji način je radio sa ovoga svjetlom, to me privuklo, ajmo reći, na umjetnosti. Uh, s druge strane, uh, čitao sam o fotografiji od kad sam klinec, stari mi je dao fotiću ruke, Nikon F2, i to mi je bilo kao ono, wow, znači ono, išao sam kroz svijet, ko klinac, baš ko, ono, doslovno ko ono klinac i ušio sam uh, kao na tim ono greškama je svojima samo ono, na kučio. Znači, ispucao bi samo filmove i vidio bi tipa šta bi se desilo. Nekad bi stavio preko objektiva nešto, neki obstakl, jer me je zanimalo kad će se desiti, znači ono, neku čašu ili nešto, pa bi onda fotko kroz to, Dakle, to su bili neki moji prvi eksperimenti, ali sjećam se da je jedan događaj krajem 90-ih uh, od Bura za Friend je na kompjuter koji sam imao doma instalirao PaintShop Pro. PaintShop Pro je bio prije Photoshopa, odnosno ne, nakon Photoshopa, ali za PC je bio znači Penchop Pro, uh, na Macu je bio ovog Photoshop. Uglavnom, ti je stavio ono, Penchop Pro nekakav nama doma, ilegalni, ovog skrekani, Mislim da je to bilo čak nakon što nam je nek ovaj ilegalnu ovak, satelitsku. Uh, ali fakat se ne šalim sad. Uh, uglavnom, uh, i pokazum mi je, stavio je na disketi, je dofurao ovoga fotku svoje cure. Vjerujem, negdje iz Motovuna ili kao, kao ili negdje su bili tamo jel, u Istri. I pokazao mi je kako uh, clone stamp toolom maknut osobu vani slike. I to mi je bilo ono mind blowing. Znači, to je doslovno sjećam ko klincu, to mi je bilo ono naš ko naš ono ljudi u kinu koji ono vide da vlak na projekciji ide prema njima, ne? Pa su onda svi pa malo ono, van otišli, bježali jer su mislili da pravi vlak ide prema njima. Znači to je bio taj moment. Ja nisam mogao vjerovati što on radi tu pred mojim očima, ne? Tako da tu je krenula ta neka fascinacija sa tehnologijom. Znači spojio sam, ono, ajmo reći, umjetnost, tehnologiju i ovoga znanost, jer je kompjuter je za tad mene bio ono, totalni ovoga, science. I to su tri stvari koje, na koje dan danas brijem. Samo što taj ono, clone stamp tool imaš na ono, iphone imaš iPhone, možeš fotkat, maknut nekog van sa fotke jak želiš. Um, tako evo, to je, to je baš ono, ajmo reći, onak, inspiracija je bila velika za danju karijeru, a od filmova, ono, to je bilo, i od glazbe, ono, čevič, to je... Stari je imao tad, onak, ilegalnu viroteku u Kvartu, to i... Kako si rekao, vi? Uh, i, ono, ilegalnu video... Uh, videoteku da, si rekao. Da, Ono, to, tad u tom periodu, uh, kad je bio rat na početku 90 ono, iz, iz, Kina bi se snimali filmovi sa platna na, na on VHS-ove, oni bi to presnimavali i imali bi videoteku svoju. No. Highly illegal. Ali uglavnom kao, i uglavnom cijeli kvart je dolazio kod nas uh, rentat filmova. Ne. I to je bilo super jer sam imao, od kad sam bio klinac, imao sam ono, pristup ogromnom broju filmova koji su tad izlazili. Igledo uh, I gledao sam sve život kad sam bio klijenac. Od horora, do drama, do naš, ono, akcijskih filmova. Ono, kad niko nije znao kod nas za Star wars -e, ja sam to gledao i naš, ono, bio fan. Uh, čak sam i porničio gledao u tom periodu, bio sam klinac. Ono, da me, od tad imam i fascinaciju sa seksom, naravno. Um, ali ovoga, tako da sve te neke stvari su nekako me ono, lagano samo definirale od kad sam bio klinac sam znao ko je Spielberg, ko je ono Scorsese, De Palma, naš ono, svi neki redatelji koji bi, koje dijete od, naš ono, 9-10 godina zapravo zna, su tu mač, jer sam gledao ono, Kerry od De Palma i to mi je bilo zanimljivo, ne, a ovoga, ili Blowout, a kao, you're too young da bi znao te stvari, tako danas ono samo kad se sad ono toga sjetim, to je bilo super znanje za znat. Jer je otvorilo je nekako maštu, otvorilo je kreativnost, je bila neka dobra podloga za sve. Znači, nisam onako drasu samo na ono knjigama, nego i na tom vizualnom mediju koji je dan danas uh, mami. Hmm. Šta, šta, šta ti je od knjiga ostalo recimo u sjećanju? Spomenuo se uh, na početku Hop hopera, ili li tako? Uh, njegu, to su, uh, su njegovi ovoga, bila je jedna knjigova ovoga Radova, monografija neka, ali... Mislim da je jedna od prvih knjiga koju sam pročitao je bio First Blood. Rambo. Da, to je ono, jedna od prvih knjiga koju sam baš pročitao. Uh, a znači bio sam fakat klinac. To sam čitao jer i brat to pročitao. Mislim osim ove lektire sad. Uh, uh, ali to je bio, bila prva ozbiljna knjiga koju sam pročitao i koja mi je baš isto onako stavila jedan, jedan ono, onak utisak. A zapravo sam čitao uh, ono mislim znanost me zanimala i kao ono, škalu o, o, o Sagan mi je bio ono, kad sam bio klinac top shit to mi je bilo ono kao on mi je dan danas se citata iz te knjige sjećam, ono jedan od citata je ono bio kao za djecu ne da bi trebali više slušati djecu jer djeca postavljaju najbitnije pitanja oni ono, kao ono, djeca pitaju pitanje zašto je nebo plavo, zašto je e, šuma zelena, zašto je noć, noć, jel? Znači, to su sve pitanja na koje roditelji bi trebali uvijek odgovarat, a ne djecu tad kao, ma daj, malo ono, pitaš gluposti, ne? pitaju dobra pitanja u pravom trenu, kad su spužve, ako ih zanima, ne znam, zašto je ovo plastično? To je super pitanje. Možeš odgovoriti i reći, to je plastično zato, zato i zato, ali ne bi moralo biti plastično, može biti i papirnato. Onda onako, objasniš dalje u temu i tu mu daš nekakvu mozak na pašu da razmišlja onako samo o tome. Mm. Tako te neke takve knjige koje su me fascinirale ko kalinca i dalje me fasciniraju, bili su one misterije svijeta, ovaj, kartusi ovaj na Kartursi, ovaj Clark, ono, to smo čitali svi kad smo bili ono, klinci isto. Tako. Mm. Taka, te neke stvari, od kad sam bio klinac, to me zanimalo, a onda negdje sa 15-16 godina, mislim da sam već na, nabavio neku knjigu e, o Photoshopu. Ja sam išao to pravo, pravo kad, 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 prestanem pratiti svoj skript, znam, znam, da mi je razgovor zanimljiv. <laughs> o, ovaj, I kad mi se počne stvarati milijardu potpitanja i novih tema u glavi, sad ne znam u kojem bi smjeru dalje krenio, malo ćeš mi pomoći oko, je, oko, jedne riječi, sad ne mogu se sjetiti, spomenuo si 90. spomenuo si taj Photoshop, spomenuo si te neke stare filmove, Star Wars i tako dalje. Da li je prava riječ melankolija ili, ili, mi fali riječ kad se... Nostalgija. E, nekako mi se čini da u zadnje vrijeme puno tvrtki ili umjetnika zapravo igra na tu ljudsku nostalgiju kad vraćaju nešto. Sad ja ne znam koje ste godište, ja sam 85-o i sad naravno ti mm. si treći kad se sjetimo nečega iz svog djetinstva, ne znam, pr prva računala recimo ono Atari, Komodorac, pa onda, ne znam, Nintendo kad je došao Super Nintendo i te neke stvari, pa tih igrica u to vrijeme, pa filmova u to vrijeme, pa ono svi nekih mačo serija filmova, ne znam, od uh, ono, Jean-Claude Van Damme, Schwarzeneggera, Stallonea i šta znam. Uh, da li, kake emocije tebi iz izazivaju a, te u 90. Ili, ili 80. ili ti filmovi, ta Ma mislim, nostalgija, melankolija. Mislim da znaš odgovor. Ovoga. mislim, bude neke super ono, feelinge i sjećam se... Uh, mislim da se sjećam svakog filma kojeg sam gledao prvi put u kojem sam ih samo ovaj na ove nekom mudu gledao taj film, ne? Tako to pamtim po tome, ali nije da sam Zapravo ne znam koje je točno tvoje pitanje bilo, da li je pitanje vezano više uz emociju koju, koju nosiš. Emociju toga, ali možeš, možeš ti malo to i, i, i proširiti šta, šta ti mm. pade na pamet kad se sjetiš. Pa mislim da je zapravo gled, gledanje unazad, uh, mislim da je to super, ali gledanje unazad previše nije dobro jer onda znaš, ona, ne ideš naprijed. Tako da je to gledanje unazad više gledam kao nekakav uh, push forward. Zapravo, znači ono, mislim da, da ovo što je napred, ispred nas, da, da tek će donijeti dobre stvari. Um, recimo sad kad pričamo o tim nekim filmovima iz 90-ih, nedavno sam imao jedan masterclass iz AI-a i... De, um, kako misliš, imao si masterclass? Ti si, ti si uh, ga držao? Da, da, da. Uh, I to je bilo zanimljivo jer sam mogao ispričati nešto o tom ai kako to funkcionira, odnosno ove slike, ili, o, o, kao o ovog mid i to. I postavilo se neko pitanje iz publike koje je bilo dosta interesantno, kao kuće će to ići u budućnost? I sad, mene zanima uh, spajanje tog AI-a i prošlosti da bi se generirala neka budućnost. U smislu, neko je tamo spomenuo da je Bruce Willis na pragu toga da proda svoj likeness za filmove koji se mogu stvarati u budućnosti. I sad zamisli pet godina od danas da ti možeš upisati u nešto tipa chat GPT, možeš upisati sinopsis filma koji želiš ili ti on može sam napraviti taj film i on ti zapravo uzme Bruce Willisov lik i napraviti film koji se nalazi između prvog i trećeg, između drugog i trećeg recimo. Znači samo da smijesti neku radnju tamo i on ti izgenerira taj film i ti ga možeš doma. Platio si samo to generiranje. Jel? Tako da mislim da o, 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 idemo u tom smjeru i mislim da kad sad spomeneš to neku o, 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 nostalgiju od prije i te ono stvari, prvo što mi je prošlo kroz glavu je ovo da, da ti kažem. Znači kao Mislim da zapravo sve to što nas vežeš uz prošlost na može biti neki dobar temelj i bit će sigurno zapravo da stvorimo to nešto u budućnosti, odnosno neki film ili neku glazbu ili naš ono što god. Baš me zanima da, ne znam zašto su mi pali na pamet Backstreet Boys i ono, ovaj, iz, iz, tih dana, ali sad palo mi je na pamet da, da Backstreet Boys recimo ljudima koji su ih slušali u, u mladosti, recimo, ovaj, dok su oni bili aktualni, da sad izbace uh, nekakav ono, remake, ne da napravili nešto, da li, da li bi to mm. ta publika slušala 20-30 godina nakon. Da, ili ne, pa Ali ono, kao zreli Backstreet Boys i za istu publiku koja je sazrela. Kao, dosta mi je taj zanimljiv koncept, ovaj, um, zato što kad uđeš malo dublju ljudsku psihu ovaj, tih osjećaja i svega, ta nostalgija baš onak ima nek, um, drugačiji <laughs> intenzitet nekako, ne znam zašto. Jer meni se dogodi neki, ono kao neki glič u sustavu, znaš, kad, kad se sjetim svog djetinstva. Ja znam sa bratom pričati, ono, znaš, pošli mi brat, ono, YouTube neki video, se sjećaš ove igrice, se da, ono, mm. da, sjećam se 93. godine, ne znam koje. Baš ovaj, smjestite u neku, neku posebnu dimenziju kad je. se sjetiš uh, te stvari. Imao sam taj sad... Uh, sad u osam mjesecu je neki zašao ovaj, uh, kao, ovaj, uh, kao, uh, kao ono Quake za PlayStation 5. Nisam igrao Quake 2 od, znaš, od 2000-te, ono, dvije tiščite, nevam pojma kad. I dio na osmog mjeseca sam provao od ono, igrajući Quake 2 i to mi bilo taj... Bilo koji gamer će prošlosti. bilo koji gamer će me ovoga svatiti. Ne, meni je zanimljivo da se sad malo vratim ovak na umjetnost. iz ovog nekog, iz društvene prizme ovaj, umjetnosti, sve je zapravo nekako informacija sve je komunikacija a, i umjetnosti isto su, je među ostalom su te dvije stvari i čini mi se da, da je puno intenzivnija komunikacija nego možda neka formalnija vrsta komunikacije kao recimo kad čitaš neku non fiction knjigu ili tako nešto a, ono nekakav tekst ono, na, na, na temu nečega koji je stvarno sve to ono lijepo je rašlanjeno, objašnjeno, praktično ili racionalno, ali emocija ti dođe onako nekako ovaj, ispod površine ili, ili ono, u mrtvom kutu gdje ju ni ne vidiš i ono, it hits home i nekako ovaj, zna napraviti bolju promjenu u čovjeku nego, nego, nego ovaj nekakav drugi oblik. Gle, dobar storytelling recimo sad kad spominješ te ovoga moderni način komunikacije i neke informacije, ono šeranje reels, stories, TikTok videa, ono, shorts, znači, trenutno se sve svodi na to jesi li ti dobar storyteller ili nisi. Znači, priče se pričaju iz špilja još, doslovno, kužiš, znači, to je doslovno ono, postoji jedan način pričanja kako se pričalo prije, postoji način kako se pričaju sad, priče, one koji je dobar storyteller neće ga zaustaviti ni e, TikTok, ni na Instagram, samo će pretvoriti taj storytelling u to nešto. Jel? Ono što me recimo manje impresionira su TikTok videa koja naprosto su bez, ono, naš, bez veze, gdje ne možeš ništa ni naučiti, ni skužiti, mislim naučiti. Neki ti treba neki time off, ali taj time off može biti informativan, može biti neka dobra zazancija, ono kužiš kroz, ne znam, Instagram reel, što zapravo često na ne znam, Instagramu nađem puno više zanimljivih nevljivih ili totalne gluposti koje šalim sa frendovima, naravno pa se sprdamo s tim, ali puno više nađem edukativnih stvari koji imaju nekakav storytelling ili nekakvu, to sad opet ovisi jel algoritmu, ali, ali, kažem, kao storytelling, kao takav, će uvijek postojati. Uvijek će biti onaj čičak koji će sjest u zatru, koji će pričat priču e, naš ono, pa i, evo ti sad isto meni pričaš priču ja pričam te ju priču i mislim da taj storytelling zapravo ljudi ne smiju izgubiti u nekom smislu e, mislim da chat GPT zašto ne koristim chat GPT mislim da je to killer za ideju e, i za storytelling jer u jednom trenu zapravo moraš se opet vratiti na to da je nexus ideje do, dođe od tebe jel? znači dođe od, od ono ti moraš znati zašto je ta ideja došla. Ti moraš stajat nogama na zemlji, sigurno da je to dobra ideja, da si ju uhvatio, zapisao i to je to. Ove druge sve ideje koje dođu ono su toko jednokratne i naviknut ćemo se da su jednokratne, da neće zapravo stvoriti ovog ništa posebno, nego će biti doslovno samo jednokratne ideje. Hmm. Tako da kad razmišljaš sad o toj nostalgiji, o što kažeš, o... o, o o budućnosti i ono što bi moglo biti s tim. Just, just, do what you want. Samo radi ono što zapravo si radio i prije. Piši priče, os, o, o, ono, tipa, promatraj, osluškuj ljude, ono, smišljaj i to te ne možeš nikad failat. Jer ta originalna ideja ovoga, će napraviti puno bolji boom nego neka ideja koji je, ne znam, smislio nekakav jave ili nešto. To sam baš danas pričao s jednom umjetnicom um, koja zapravo se opire mid journey a promatra sve ovo moje što se radi jer joj je bed da ta izvodna ideja koja ima, s kojom je spojena sa tim nečim, da će neke zgubiti to. Hmm. Ja recimo na chat GPT gledam drugačije, sad možemo i u tom smjeru ćemo vjerovatno otići. Ja mislim da ono što je bitno u toj kreaciji zapravo ta, taj dio ko kreacije osobe koja daje feedback ona koja, koja stoji iza chat GPT-a ili nekog drugog AI-a mm. ovo je samo neki ono force amplifier recimo a, onoga što ti jesi mm. i nekakav tvoj ono asistent ili tako nešto ja ja na, na to gledam na taj način a m, šta šta bi rekao a, sad spominjali smo taj storytelling spominjali smo kreativnost. Šta bi rekao, koja je meta vještina umjetnika, ono najbitnija neka vještina koja je skroz ispod površine i možda nije toliko jasno uočljiva na prvu? Mm, skužite ono što je zapravo fokalni point toga što ti pričaš. Ko je promatrač, kome se ti obraćaš? Ako je to video, um, znači ono, mi imamo sad ove kamere tu, i sad te kamere naš snimaju i ta kamera je sad o, kao osoba. Jel, mi se pravimo da te kamere o, o, nisu tu, a kamere su tu. I sad kad ti gledaš dugo onako tu kameru, ta on, osoba koja gleda, publika koja doma sa ovo gleda, radi bi da ne gledam u njih, nego bi da gledam u tebe. Kužiš. Znači to je taj neki uh, opet ono vezano uz uh, storytelling, uz način prip ono, kao, ono, pripovjedanja. Da li taj, to nešto što ti radiš sa slikama, sa videom, sa paintingom, sa pisanjem, kom je to namijenjeno? Znači tvoj koncept može biti doslovno da mi pričamo ovako i gledamo u ljude, to opet daje neku drugu poruku, više personalnije. A ovo tu je opet neka druga forma. Ja. Iskreno nisam još vidio ni jedan podcast takav. To je bi bilo interesantno naprijed, ja znaš, da, da ne gledamo jedan u drugog, nego da to ti onda, svako gleda u svoju kameru. A to ti onda je, kuš ono dnevnik. To ne želiš, veri mi. Ja. Da. Ovo je puno bolje. Ali vo, sa neke strane vojerizma, ovo je neki način na koji možemo reći kao ono kuš, kao taj neko nas gleda, ono, promatra vojeri su s ove strane, ja. tako da oni zapravo gledaju neki sadržaj koji vi stvarite, koji vi ovoga radite, ono stvarate, koji ste osmislili da je taj koncept dvoje ljudi, je ovoga sluške na, na kojiš ušima i ono, majk mi sad tu pričamo, a neki drugi umjetnik je osmislio nešto drugo. On je osmislio, ne znam, fotku, ne znam, New Yorka sa taksijem po kiši. Neko je smislio POV, pa sad, znaš ono, ja isto mogu snimiti sad ovako neki story tu koji je POV mene, dok ja pričam ovdje, gledam tebe, ti gledaš mene i opet se stvara tu neka ovoga veza. Ali da se vratim na tvoje pitanje zapravo, svako za sebe mora naći to, ne to u čem je dobar, nego samo neki način pripovjedanja. Ja imam tu sreću da za svaki projekt moram naći drugačiji način ono, i to me užasno veseli. To je nešto što je ono svaki koncept, svaka reklama, svaki dokumentarni film, svaki znam, igrani film ima svoju, svoj neki način pripovjedanja, neki način kako ćeš to snimit, kako će glumci to napraviti, kako ćeš ti ovaj, te se ono, glumce, kako ćeš pripremiti sve ostalo. To je jedan od najdivnijih procesa koje možeš raditi Uh, je malo baš na žija onako mm. tome da stalno taj tu ono metu nađeš u nečem novom nađeš neku novu paradigmu kako nešto postaviti, zašto je ovo vizualno sad ovako, zašto tu pričamo sad s ovim kadrom, što pričamo s ovim kadrom. Tu ćemo stav, ono, stav, o, o, staviti jedan ono, still frame, pa ćemo vidjeti kako funkcionira, pa ćemo to u montaži probati napraviti nešto. Tako da Mislim da je bitno se uvijek tražiti, mijenjati, jer toliko, kad razmišljaš koliko se način pripovjedanja izmijenio u zadnjih, godin, u, zadnjih godinu dana. Koliko ratova smo prošli u zadnjih tri godine. Ono, sad je počeo ovaj rat opet, alo, dolje. E, ovoga, Palestina. Znači, toliko to, znači, ono, toliko, znači informacija dobivamo da mi moramo prilagoditi naš način storytellinga. Zato je meni užasno drago kad napravimo seriju poput Duluma zemlje ili ovaj, ideja uspona ili ove ovaj nove što radimo sada, i što publika ih gleda jer tak, toj publici kad smo uspjeli maknut uh, pogled sa ekrana dulje od 15 sekundi it's, it's something. It's a victory. Ono? Oh. Hm. bi se ideja javlja. Uh, <laughs> znači zapravo centralna točka svakog umjetničkog rada je osoba koja to konzumira s druge strane na koji način ti uh, onda zapravo se po stavljaš u glavu ili stavljaš u emociju ili stavljaš u cipele te osobe s druge strane ili imaš nekakav uh, proces ili nekakav sistem koji si kroz iteracije i kroz praksu nekako ovaj, hmm. postavio ja ne mislim da zapravo svaki umjetnik radi to nešto za drugog, mislim da većina radi za sebe. I to može biti dobro i može super on funkcionirati, ali zapravo dosta radova je usmjereno na publiku. Recimo ako radiš film isključivo samo za sebe, onda ga napravi s nekim svojim novcima i napravi ga za sebe. Pa, pa, pa si ga sam gledaj na repeatu. Ja mislim da svaki film zapravo treba na neki način biti za publiku. Svaki dokumentarni mora na neki način publiku dovući u kina, mora zapravo dovući pred ekrane. Svaki rad umetnički na neki način mora rezonirati sa publikom. E, Banks je to napravio odlično. Znači, on je doslovno, znači, njegova cijela filozofija rada je da on svoje super ideje kreativne izbacuje van i zapravo živi od reakcije publike, od samog početka. Znači ono kasnije što će biti sa tim radom, da li će ga netko otkinut od zida i staviti u galeriju, ili će ga skinut od negdje gdje on to zalijepio ili već što je, je napravio. Tako, takva je umjetnost jako dobro, aj sam po sebi vidiš za provono Bank se tu jako dobro ovoga, uh, tako dakle, da kad neko kaže da je umjetnost da bi umjetnik trebao raditi samo za sebe gdje smo vidjeli tvoje radove naravno <laughs> kao da li, je to, da li je to da li si dovoljno dobar umjetnik da, da obratimo pažnju ali mislim da ima odličnih umjetnika u hrvatskoj mislim da stvarno ima ono baš sam fan nekih ono hrvatskih umjetnika ono koji čije ono, radove bi vrlo rado onaki, imao doma ali ne mogu ih si priuštiti još a od mnogih imam doma radove jer sam počeo biti kolekcionar tog što mi je naprosto lijepo. To je, našano i appreciation i zapravo nekako nekakav onako ulaganje u tu neku opet zajednicu. No? I to doma imam isključivo baš samo radove ovoga, kao, kao ono, domaćih umetnika koji su mi za nekako kao posebni. Ono. šta po osjećaju svom, kad si rekao da velika većina umjetnika zapravo radi za sebe, jer ta strast se nalazi u njima i oni hoće to izraziti, hoće definitivno to podijeliti sa svijetom, ali to je ono što se nalazi u njima. Tako. Kakav je tvoj pristup danas? Bih rekao da, da si 50% radiš za sebe, 50% radiš za publiku ili više uh, naginješ tome i više razmišljaš o tome šta publika, ili kad bi radio samo, naravno pitanje i komercijalizacije određenih projekata, kad bi samo radio iz svog očitog ušta, sad ako imaš sreće potrefit će se da u cajgestu recimo, trenutku gdje se društvo nalazi, da je to recimo ovaj, trend i da je popularno i da, da, da je, može privući mase, a može se desiti mm. suprotno da ono, da <laughs> si ušao u neku mikronišu i to je to. Mm, da. Ja, mislim, moj princip rade je, pot, je nešto uh, drugačiji. Ja u principu radim radove prvenstveno za sebe dok ih radim, a onda kad ih napravim zapravo i kad ih pustim van onda su uh, to radovi od tih, tih ljudi jel, koji će to gledati i promatrati. Um, tako da da, radim zapravo za publiku. Uh, recimo, ne znam, dokumentarni film. Ti ga radiš za sebe ili dokumentarnu seriju cijelo vrijeme radiš za sebe jer radiš nešto što bi zapravo ti volio gledati. Tako sam svaku seriju koju sam do sad radio, znači dokumentarnu, je rađena iz tog, iz tog tu je zapravo kojuš počelo počelo. Lovac na bilje je bio zato što sam htio gledati nešto poput nekakav National Geographic, neke serije koje nisam gledao od kad sam klinac, a pogotovo nisam to gledao da je neko snimio u Hrvatskoj. Zato sam to i napravio i doživilo je nekako, ono, ovog nekakav dobar uspjeh dom zemlje same thing um, Ovoga, istak, te, ono svaka zapravo nova serija koju radim i osmišljavam to je ono što sam ti rekao zapravo uh, slušaš promatraš uh, uh, gledaš zapravo što funkcionira u svijetu kako stvari zapravo oko tebe ono funkcioniraju možda ćeš u nekom bircu totalno random čuti dvoje ljudi koji pričaju o o nečem što će te inspirirati za nešto. jel? Tako da mislim da u toj kreaciji toga, u generiranju tih ideja, u stvaranju te serije, ti moraš ostati uh, e, dosljedan sebi, svojoj kreativnosti, i svojim e, uh, da tu izvuriš na, najbolje, pa sad dolazimo i do toga na setu, jel? kad dođeš kod tih ljudi, kad kako malo ono, pričaš s njima, da van zvučiš najbolje od njih, Um, jer to su dakle na, totalno ono, naš ljudi koji nemaju veze sa televizijom. Mi dođemo snimati ljude koji su um, naturalno um, ali zapravo uvijek negdje in the back of your mind imaš tu ideju da to radiš za tu publiku, tako da svako pitanje koje ja postavim tim ljudima kad vodim s njima tamo onak, intervjue, je usmjereno u taj sadržaj. Tako da da, radim to za sebe, ali u jednom trenu kad ti zalokaš u tu montažu, kad napraviš finale, kad to predeš na HTV, kada plodeš na taj, taj ono Stratus njihov server, onda je to nečije. Onda čekaš premijeru i onda slušaš kasnije što ljudi kažu, kad pogledaju um, i kako oni to nekako doživljavaju. Znači, najbolji feeling kasnije od toga ti je kad ti neko to kaže, dođu do tebe i kaže kao, ili ti pošalje poruku svejedno, mene je to inspiriralo da ja krenem raditi nešto svoje. Imam zemlju, odlučio sam posaditi nešto, ne znam, lješnjake. I onda ti se javi opet za godinu dana i kaže, e, fakat, ono, napravio sam deal s nekim, odkupio sam još neke ovoga lješnjake, bit će nešto, ono, kod biznisa. Tako, za te ljude se to radi, zapravo, ono da mi down the line za pet godina probamo nečiji proizvod, nečiju pivu, nečije vino, što god da nam osoba kaže e, inspirirali ste me, to je proizvod koji sam napravio iz toga, to ti ne može niko platiti. Tu nema cijene, znači ono, i to ne radiš zbog love. Opet se vraćamo na početku, znači ti stvari neke možeš raditi za lovu, ali nikad lova ne može biti glavni motivator. Znači, za sve što ja trenutno radim, novac ti dođe ko neka nagrada. Tu si najslobodniji. Kad, kad ne razmišljaš o tome, kužiš koliko moraš nešto, koliko ću dugo biti u uredu sad, koliko ću dugo biti, ono, ovo će trajati, ovo ću sad, ovo će mi trajati, tu će morati trajati, uf, nešto. Često si radio sa Džibonijem, malo prije smo pričali, rekao si da si, misliš da si 12 potova snimio. Mislim, čak i više Pro producirao ne? možda čak i više e, meni je on jedan od ono, top hrvatskih umjetnika e, ne nekad mi je žao što nismo jezično bolje povezani sa svijetom što imamo tu jezičnu barijeru imamo osjećaj da određene osobe se naš iz hrvatske recimo iz naših prostora da bi postigle planetarni uspjeh da, da, mm. da to nije tako on je jedan, jedan od tih osoba što šta si naučio u, u, u radu u, s njim u jako puno mislim to je naš ono svako iskustvo sa ovoga džibom kad, kad se kad radite to je ono naše jedno putovanje ajmo reći svaki put kad sjedneš s njim ono na nekoj ono, večeri ili na nekom ručku gdje se brainstorma ili se nešto podvlači je ovoga ili se pišu ideje ono što god ovoga zapravo je iskustvo Tak da, naš ono od svih umjetnika ajmo reći s kojima radi glazbenicima u hrvatskoj on je ono jedan od, od ono stvarno ono, naš ono možeš reći imaš, imaš baš dao si mi nešto dobro na kraju dana a zapravo svi živimo od te neke razmjene i onda smo zapravo nekako skužili da to nije samo jednostrano nego zapravo ono naš pričam nešto sa ovo i onda on isto par dana kasnije se vrati s tim e a on da mi, daj mi taj link na onaj, nešto neki film, znaš, ono, ono, sendeš link ove, ovaj, na IMDB link, pa onda on, on skuži, aha, da, da pa će on to nabavit. Recimo, takav odnos jer je, je sa ovoga imam i, recimo, ne znam, ono, Mile Kekin. To je takav nekakav, ono, takva razmjena se, de, ono, baš ono, da koja nije samo, ono, okej, okay, da napravi spot, nego je nešto više, nešto dublje, gdje je zapravo i oni i ja tražimo nešto, neku tu konekciju, neku posebnu notu u toj ideji. Znaš ono, a to ti doslovno dođe, znaš ono, kad, kad kao redatelj nekog spota, kad ti dođe ono takav koji je žlazbenik ono, poput Džibonija i kaže ono kao ok, budem ti pustio sad par pjesama koji će izaći tek za godinu dana, pa ti bire za koju bi radio spot, to, to, je dosta cool, zapravo ono stvar, a zapravo ti i da neku slobodu da uz njega čak prediciraš može što bi moglo biti hit, pa onda onak pričamo onako o toj pjesmi. Mislim, sličan odnos je bio i sa ovoga Masimom isto, ono, Masimo isto bio ono čovjek naš ono, s kojim kad ono sjedneš, imaš ono, naš, možeš pričat stvarno jako dugo i o, o glazbi, o filmovima, o onak, umjetnosti, Dakle, to su, to su sugovornici koje, kojima, kojima ono baš, e, ono znači kada ono sjedniš, onda možeš i naučiti nešto i podijeliti nešto. Na kraju krajeva sve to ima nekakav odjek onda i na taj finalni proizvod koji napravite zajedno. Da, s kojima očito uživaš, uživaš razgovarati. E, ne znam da li sam te to pitao, ali ajde, uskoro ćemo preći na pitanja publike. E, Šta, šta znači za tebe biti umjetnik Jes, jesam te pitao to pitanje mislim da nisam mm -mm. zapamtio bi ga da se pita. Mm. Uh, pa zapravo apsolutno ništa mislim to je nešto kako da kažem to je, to je nešto um, š, mislim š, što je kujuš umjetnost znači ono umjetnik je u, u, naš, jako je teško reći što je sad umjetnost više ono kad neko proglasi nešto, nejaku umjetnošću, ono, promatramo, znači, povijest umjetnosti, gledamo sve to nešto što se stvorilo, što se nap napravilo do sada, vrednujemo to, ono, stvarno jako. U posljednje vrijeme, evo, što je, što je zapravo, gdje je ta granica? Um, znači, ono, zašto si ti ti? Kako to, znači, ono, kao, misliš da, misliš da je to toliko duboko pitanje da da ga, da ga možemo grebati do, jako, do kraja života jako. da to je nešto gledati, evo, recimo to je nešto što je mm, jako dobro pitanje za postaviti u gru, ono, među grupom ljudi jer onda se desi onda će jedan će dobaciti ovo znači, ono, da, da se nešto novo još otkrije jer čut samo nekakvo mišljenje jedne osobe je mrvicu kao ono presubjektivno je zapravo Ajde, pokušat ću naći, samo malo ovako. Uh, mislim da je ovo ovaj jedan od, od prvih puta kad će zapravo upaliti, zadnji put sam ovo isto pokušao, mislim da je jedno pitanje bilo postavljeno, se prijatelj moj koji prati uh, podcast je jedan od mojih najvećih ono, moje najveće podrške, on je zapisao par pitanja ovako na ovu moju pripremu, prošlom gostu. Uh, ali evo ljudi su, ne, neki su se uh, neki su imali čak i više pitanja, znači to su im jako interesantan kao kao osoba. ajde, pokušat ćemo, evo, svi AI se zove na Instagramu profil, pa pita jesu li ljudi koji stvaraju AI art artisti? No, ne znam. I don't know, man. <laughs> ne, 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 kao to je, ono, da, ne znam, tkak, to, je, to, to, to je toliko novo da ti uopće ne znaš što je to. Naš ono, to je ko ono kad znaš um, kao it's too soon naprosto evo ne znamo još hmm. znači vidio sam na svom facebooku neki ljudi su generirali u mid journey-u kad još niko nije ni znao za mid journey ono prošle godine na početku godine su generirali neke radove koji su očito su dakle mid journey ali oni su to predstavili kao da je njihov rad kao da je njihov um, slikarski rad i to su stavili na uh, Facebook svoj. Um, kažem par, kao dvoje zapravo, jedan je čak i profesor jedan. I znači znam kako izgleda slika generirana Mid verzija 2. Mislim to je bilo verzija 2, bilo je totalni kič, bez veze. Ovoga, mislim bilo je interesantno, ali bilo zapravo u primjeni je zapravo bez veze. Jel? Um, i ovoga, on je to stavljao gore uporno na face, uporno na face kao ko da je njegov rad, ko da je on to naslikao. I još je to nazvao nekako da, je, da ti u primisli bude kao kist. jer ja sam ga maknuo, sve se više nisam to mogu gledati. Jer zapravo za Jahao je taj jedan val, Mid journey i predstavljao je nešto kao svoj ono slikarski rad što nije zapravo ono slikarski rad dakle, to je recimo meni zanimljivije pitanje da li on pravi artist toga jer je upisao par riječi u Mid Journey i onda to predstavio kao real art koji je naslikao jel? a ovo što to ćemo znati za pola godine do godinu dana kad se definira malo jasnije taj synth što je zapravo synth slika. Jer znači na stoku trenutno imaš stok slike koje su fotkane sa fotićem imaš stok slike koje su kao AI. I već sad postoji zapravo definicija gore ok ovo je synth ovo je foto. Znači foto taken with that, ono, kao ono, digital camera ili synth koji je ono stvoreno putem uh, nekog AI-a. Mm. I to će biti sve više i evo, više, čak će tići toliko daleko da ono desni klik na sliku, JPEG bit će tamo u onom, kako se zove, znači, exif će pisati da je to napravio set. Možda zapravo opet se može u modu onda vratiti i NFT ovaj, ili će baš biti dobra, znači, dobra povezanost. Nadam se da se neće vratiti. <laughs> NFT mora umriti kod disko. Da. <laughs> Doslovno. <laughs> Da, zapravo bit će jako teško um, zaštiti to kao autorsko djelo generirane slike sa AI recimo tulovima, hmm. pa moguće da je taj um, NFT ta značajka da, da se neko određeno dijelo koje je stvoreno i koje se nalazi na internetu da se na taj način zaštiti i da bude pohranjeno u blockchainu kao informacija hmm. zato što um, tolika je mogućnost generacije sad pomoću toga ja. da... A, što da, je super za nekoga da. tko nema, recimo u ovom trenutku koji je novi projekat, koji nema a, budžeta da, da bi plaćao te neke stock images ili nešto, mm. ili video, ono što god. Tako da je dosta dobra stvar. Evo sljedeće pitanje. A, koji su mu profesionalni, a možda i osobni motivi bili da krene sa snimanjem serije Dulom zemlje? Drago mi je da nisu pitanja vezana uz AI. Onoga... <laughs> ja sam malo biro, bilo je bilo više. Ja. Nice. E, pa mislim, Dulom zemlje je zapravo čisto e, to je bila jedna osobna potreba e, su autora Tome Krnića i mene da napravimo seriju u kojoj kad na televiziji gledaš poljoprivrednike, da ne gledaš uvijek poljoprivrednike koji nešto kukaju. Koji nešto, znaš ono, ti garupališ neke te poljoprivredne emisije najčešće ćeš čut desila se tuča nastalo je sranje e, i to je to e, a zapravo se ne prikaže taj drugi dio uspjeha i onda zapravo ta negativa koja se cijelo vrijeme o kojoj se priča i o kojoj you know, mediji samo uvijek negativno sve pišu ali uvijek postoji taj flip side, uvijek postoji taj uh, koji sam ja doživio jel, osobno sa tim ovoga, dok se snimao ne znam lovac na uh, bilje često bi naš ono u prirodi upoznao nekog ili na polju ili na livadi ili bi otišli kod nekog poljoprivrednika ili nekakav opg pa tamo nešto jest pričati s njima i to su bili ljudi koji su ti ono naš kao pričali da je problem je teško je uh, ono, izazovno je porezi su veliki E, tu će mi je sad uništila slijez sljez, ono, cijelo polje. E, godina za vino mi je loša, jer je mi je napravila to i to, ne mogu napraviti, ono. I onda zapravo ga pitamo, dobro, koji je onda plan za dalje? A ništa, idemo dalje. Kužiš, bit će još, bit će još. To je, to je tako. Ja to gledam cijeli svoj život. Moj tata je to gledao tako, moj djede je gledao tako. Sad ja to gledam, moja djeca su u tome. I naprosto onako kreću novu stranicu, pripremaju se za novu sezonu, koja će biti bolja, naraju se boljoj, e, ispunjavaju fondove za, ne znam, EU, pa rade ovoga, plastenike, dobivaju nekakva financiranja. U Hrvatskoj ti je, pričao sam jednom sa jednim čovjekom koji je počeo voziti Uber e, i pitam ga da li tražio poticaje za firmu, el? ono što, ono što je bilo kao dobiš poticaje za prvi obrt ili što god. I uglavnom kažu kao, ne, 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 nisam, ma ne, ma ne, to je, preko, to je prekompleksno za ispuniti. je fakat nije. To je, to je najjednostavnija stvar za ispuniti. To što ti nisi to ispunio je zapravo tvoja ljenost. I onda smo ušli u tu diskusiju gdje se ja njemu objašnjavao da je on zapravo ljen. Ovoga, I povuci potegni i složio se sa mnom. Možda je on taj koji mi je dao one star na Uberu kasnije. Ovoga, ali, ali, ovoga, da, ali, znači ono, kao doslovno je stvar u tome da neko drugi ti može to napisati, to, to, to je se doslovno pisalo, ono, po ovoga su bili kojiš oglasiti, neko drugi ti samo, ono, pa ti to predaš, pa dobiš poticaje. Za, ideja je bitna, znači, ideja da dobiješ zapravo poticaje za nešto što želiš raditi, cijeli auto si mogao kupiti sa tim poticajima, što znam da su drugi napravili, jel Ništa pametniji ljudi od njega, ništa gluplji ljudi od, od njega. Naprosto su se ono, samo ovoga snašli. Znači postoje one ljudi koji se, koji se mogu snaći, koji ni na, na, na ovoga zahodu ne bi bili gladni. I e postoje oni ljudi koji zapravo kad otvore tu hrpu papira i ono vide da je to sve ovoga papirologije ima puno, život je papirologija. Znači, znači, u jednom trenu kad zapravo skužiš da je sve papirologija, tek onda polutaš mirno i ono, postaneš vlasnik DOA, postaneš vlasnik obrta, postaneš, počneš plaćati poreze i onda nekako slobodnije ono, kročiš ovom zemljom jer znaš da si ti dio toga i onda imaš pravo glasat, i onda imaš pravo ići na, ne znam, izbore, borit se za nekakvu bolju vlast, imaš se pravo žalit. Jer dok si ti u tom sistemu i zapravo zbog svoje ljenosti ne ideš dalje, onda si sam kriv. Jako lijepo rečeno. Uh, zadnje pitanje od gostiju i onda završujemo. Uh, Ivan Brezek Brkana, možda njega i znaš. Uh, pita ga kako mu je bilo iskustvo biti dio MI3 komunicija. Znao sam da će to pijet. Pa, da, znači Mitri.org je bilo, uh, bila zajednica na kojoj su se dizajneri, ilustratori, programeri, uh, slikari, kako ja znam, fotografije okupljali i tamo bi šerili svoje ovog, radove. Znači to je bilo nešto ono divno, ono, stvarno u tom periodu, početak 2000-ih uh, i kasne zapravo 90 ja mislim, E, bilo je ovoga baš ono super je experience šerao, mišljenja, glazba, grafike, tako da to je to, to po meni bilo baš ono jedno, jedan divan community. Dan danas mi se ljudi znaju javljati po gradu kao e, kao, no, znam te još od tamo, ne, ja ih zapravo ne prepoznajem jer je svako imao nekakav mali avatar, ono, koji nije bio ni avatar, nego su bile male slikice, ono, naš, teško je ljude i premijeni se ljudi zapravo nakon 20 godina, ovoga. ali mi super da svaki taj kuš osoba koju, ono, sretim tako, svi pričaju na taj, na kafenimativan način o tom, o tom sajtu, tako da, ja ne znam kaj si čekam, mislim da treba rebootat taj Mitri ovoga, org i napraviti zapravo novi sajt za novu generaciju. Moje zadnje pitanje za tebe, pa onda završavamo. Imam neki feeling da je vezano uz AI. Ne, loš ti je feeling. Moraš poraditi na intuiciji. A, da li postoji osnovna poruka a, ili vrijednost neka koju komuniciraš ti kao zajednički nazivnik svih svojih dijela? Intuicija. Intuicija. <laughs> Ovo... Ne, alfagat. Da? To je kao... Um... Znači, imat, imat zapravo uh, intuiciju za nešto što radiš da to radiš za sebe, ali opet da u svakom tom pri, uh, projektu postoji nešto za nekoga. Bilo to igrani film, dokumentarni film, dokumentarna serija, um, AI generirana slika koja će u nekome izazvat nejaku emociju ili nejaku uh, reakciju uh, i zapravo širiti, to nešto što drugi možda ne šire ili sebično ili imaju to u sebi ali sebično drže za, za sebe znači meni je puno veći gušt usrećiti nekog drugog nego usrečiti sebe sa nečim bilo to nešano, rad otići na pivu otići na nekakvu hranu tako da širiti to nešto što je um, taj neki good vibes uh, za nekoga, da učiniš nekom dobro, uh, je puno bitnije nego da učinimo sebi dobro, da sebi ugodimo u tom nekom trenutku. Tako da svi radovi, uh, kada bi trebao zapravo zaokružiti, uh, su nekako za tu zajednicu, pa i ne znam, ono kratkometrižni film ovoga, Posljednji bunar, koji je koji priča priču o vodi. I to je priča o, o tome kako zapravo ljudi imaju, moraju imat zauvijek e, pravo na vodu. Da, da voda ne može biti privatizirana. Nikad. Jer to je naše ovoga, dobro. Jel? E, tako da svaki projekt ima to nešto što zapravo govori o nečem što mene moj nekakav engine e, gura dalje. Um, ja se ne želim od toga nikad onako dvojici ja sam, osjećam se nekako ugodno u tome to nije za sve e, mislim da to ne mogu svi e, ni valorizirati ni zapravo skužiti zašto ti to radiš jer neki će to protumačiti na neki svoj način ali meni je bitno da na kraju dana mirno spavam i znam što sam napravio s tim i zašto i potencijalno da znam kako to može rezonirati kod ljude odnosno jednu tu neku informaciju kad daš gdje to se može otići. I to je, to je ovog najbolji feeling. Kad neko može od nečeg nešto naučit, zabavit se i može nešto još onako sjetit idući dan kad se probudi da mu ostane nešto uh, u glavi. Sad recimo, kod uloma zemlje se ono, o, kao na ovoga vraćam opet da posadiš zapravo to nešto, insertiraš tu ideju bilo mlađima, bilo starijima, ali samo da ono nešto, da se nešto tu okreće, da se nešto... Jer život je okretanje, život je zapravo nekakva no, fluktuacija i ideja. Jednom kad više nećemo imati stvo, onda ćemo biti... Šta ćemo biti? Ne znam. Gledat ćemo TikTok videa od 15 sekundi iz kojih će ovog cajke van izlaziti. Daj mi samo AI u venu i to je to. <laughs> Trebam se spojiti AI. Zezam se. A, Nadam se da si ti uživao kao što sam ja uživao. E, hvala ti što si ti bio gost Lud Podcasta. Hvala, hvala. E, e, Shvatio sam da mi je bila dobra intuicija da, da, da trebam razgovarati sa više umjetnika, e, gušti razgovarati sa osobom kao što si ti e, i veselim se vidjeti ovaj, šta ćeš stvarati dalje. Hm. I kako će to sve skupo izgledati. Nadam se da ćeš uspjeti prenijeti tu svoju poruku koju hoćeš prenijeti. Thanks. E, hvala ti. Ništa ekipa, e, pišite komentare kako vam je bilo i vidimo se brzo. Bok.